Dakle, kao što smo rekli na početku, slavimo institut milosrđa Božjega. Najdivnije i najsnažnije Božje svojstvo nama ljudima tako drago i blisko. Ovo što mi danas slavimo i častimo je jako važno, beskrajno važno za našu sudbinu vječnu. Ljudi će se na kraju podijeliti samo na dvoje. Na one koji su računali s milosrđem Božjim i na one koji to nisu. Nema pod nebom stvora koji diše, koji ne ovisi od milosti Božje i koji nije potreban milosrđa Božjeg. U tom duhu ide i ovaj današnji dan. Naime, danas je službena i svečana najava izvanredne svete godine. Dakle, Papa Franjo najavio je 13. ožujka danas proglasio izvanrednu svetu godinu milosrđa Božjega. Kako kaže, jubilejom i milosrđa Papa stavlja u središte pozornost prema milosrdnom Bogu koji sve ljude poziva da se vrate k njemu. Taj susret s Bogom rađa krepošću milosrđa u nama. Uvjeren sam, kaže Papa Franjo, cijela crkva u ovom jubileju pronaći će radost dok ponovno otkriva Božje milosrđe, Božje milosrdno srce. I čini plodni milosrđe koje smo pozvani, i mi smo pozvani utješiti svakog muškarca i svaku ženu našeg doba. Ovaj obred otvaranja svetih vrata na simboličan način izražava ideju da se tijekom jubileja vjernicima nudi izvanredni put k spasenju. Predragi moji, ovo vrijeme i ovu godinu dana i danas trebate iskoristiti za svoje korijenito obraćanje i vraćanje Bogu i za vraćanje Bogu mnogih koji su nam povjereni, radi kojih plačemo, kako sam rekao, koji su nam pri srcu, koji su nam poslani. Ne boli nas nečije udaljenost od Boga slučajno. Bog ih je položio u naše srce da bismo stalno molili za njih, postili, prikazivali djela ljubavi i milosrđe za njih. I kako kaže Sveti Otac, kršćanski moral, bit samog kršćanskog morala je milosrđe samoga Boga koji me poznaje, koji zna za moje izdaje, koji me svemu unatoč želi dobro, koji me cijeni, grli, iznova poziva i u mene polaže svoju ljubav i nadu, koji me beskrajno naprosto čeka. To je ujedno, kaže Sveti Otac, put cijele crkve. Predragi moji, dakle, dan milosrđa, godina milosrđa, ali i doba milosrđa, vrijeme milosrđa. Bog kaže misticima, kaže Svetoj Faustini, prije nego dođem kao pravedni sudac, široko otvaram vrata moga milosrđa. Ko ne želi ući kroz vrata milosrđa, morat će kroz vrata moje pravednosti. Ne dao Bog ikome da uđe kroz vrata pravednosti, blago onome koji se opredijeli da ulazi kroz vrata Božjeg milosrđa prema njemu. Budući da je milosrđe za nas najvažnija stvar, hoćemo li se mi na sudu Božjem pojaviti s milosrđem Božjim ili bez? Hoće li Božje milosrđe koje je Bog udjelio čovjeku pokriti naše slaboće i naše grijehe? Pazite, to milosrđe Bog je gorko platio. Nije svemogući Bog nama milosrđe dao ovako, samo sipa. Mogao je Bog tako. Ali Bog je na križu gorko za svakoga od nas zaslužio milosrđe, za svakoga od nas pokrio svačije grijehe krvlju svojom. Bog je gorko i skupo platio milosrđe za nas, na naš način. Niste, kaže, zlatom i srebrom otkupljeni, krvlju živoga Boga. Dakle, to je čista ljubav prema nama. I to nije da se čovjek može olako odnositi prema tome. Od toga ovisi, dakle, sudbina svakog čovjeka. Što je onda važno za nas, da bi za nas vrijedilo to Božje milosrđe? To je ključno za svaki život. Koliko god bezbožnici naturali, kako mi smo oni koji bi trebali biti savršeni, to je nemoguće. To je nemoguće. Mi nismo vjernici da bismo mi bili bezgrešni, to je nemoguće. Mi smo oni koji želimo ponizno, pokorno, raskajano doći na Božji sud sa svojim grijesima. Ja uvijek kažem, kad me pitaju, kad mi nešto kažu lijepo kao svećeniku, samo su moji grijesi. Ja imam svoje vlastito jedino grijehe. Ništa drugo nemam da je moje.
sve što je dobro učinio Bog u meni, po meni, u tebi, po tebi, je djelo milosti Božje. Samo je Bog dobar. I gdje se god pojavljuje neko dobro, ljubav, plemenito, to je Bog prisutan. Moje čisto, bez Božjeg prsta su samo grijesi moji. I to mogu ponuditi svakom čovjeku. Samo grijeh. I tako se mi pojavljujemo pred Boga. Ne treba mi zasluge, nemam zasluga, ne trebaju mi zasluge, treba mi samo ljubav Boga živoga. Da smo mi mogli nekim svojom dobrotom, iluzornom, utopijskom, napraviti nešto za svoju sudbinu. Pa zar bi Bog umro na križu? Da smo mi mogli nešto jadno učiniti. Uvijek ćete biti spremni umrijeti, ako dolazite otvoreni milosrđu Božijem. Predragi, što Bog traži od nas da bismo mi mogli konzumirati Božje milosrđe? Bog traži od nas da i mi budemo milosrdni. U mjeri u kojoj mi smo milosrdni drugima. U toj mjeri smo djeca Božja, djeca živoga Boga. U toj mjeri matematički sposobni smo primiti i prihvatiti Božje milosrđe. Koliko si milosrdna, milosrdan drugome, toliko je u tvome srcu prostor za milosrđe Božje. I nimalo više. Ostalo su sve priče. Kaže u Svetom pismu Matejevom evanđelju 23. Stoga je kraljevstvo nebesko, kao kad kralj odluči urediti račune sa slugama. Kad započe obračunavati, dovedeše mu jednoga koji mu dugovaše 10.000 talenata. Kad nije imao odakle vratiti, zapovjedi gospodar da se proda on, žena mu i djeca. I sve što ima, te se podmiri dug. Na to sluga padne ničice predanj govoreći, strpljenja imaj sa mnom gospodar, sve ću ti vratiti. Gospodar se smilova tom sluzi, otpusti ga i dug mu oprosti. A kad ta isti sluga izađe, naiđe na jednoga svoga dužnika, koji mu dugovaše 100 denara, uhvati ga i stane ga daviti, govoreći, vrati što si dužan. Ovaj padne predanj i stane ga zaklinjati. Strpljenja imaj sa mnom i vratit ću ti. Ali on ne htjere, nego ode i baci ga u tamnicu dok mu ne vrati dug. Kad njegovi poznanici, prijatelji, drugovi, vidješe što se dogodilo, silno ražalošćeni, odoše i sve to dojaviše gospodaru. Tada ga gospodar dozva i reče mu, slugo opaki, sav sam ti onaj dugo prostio jer si me zamolio. Nije li trebalo da se i ti smiluješ svome bratu, kao što sam se ja tebi smilovao? I gospodar ga rasrđen preda mučitelja dok mu ne vrati sav dug. Tako će i otac moj nebeski učiniti s vama ako svatko od srca ne oprosti svome bratu. Ako nema sposobnosti da praštamo u nama, nema Boga u nama. Moć da budemo milosrdni je božanska moć u čovjeku. Da ljubimo, da praštamo je Božja moć u čovjeku. Može svako biti interesno, dobro vezan sa onima koji mu dobro čine. Ali samo Božja djeca mogu praštati i voljeti neprijatelja. To je posebna moć, božanska moć u čovjeku. Predragi, evo, ovo je sama bit milosrđa koja govori kakav je Bog i kakvi smo mi. Dakle, Bog je neizmjerna ljubav i milosrđa. Mi, ako prevedemo, ja sam računao o tome, 10.000 talenata usporedbi sa 100 denara. To je 1:1.000.000. Recimo da je tebi neko dugovao 100 eura i ti ga tužiš i strpaš za tih 100 eura. A istovremeno, prije toga tebi je oprošteno 100.000.000 eura. To su razmjeri između ova dva iznosa. Recimo da je tebi neko 1.000 eura dugovao i ti ga strpaš u zatvor zbog 1.000 eura. A tebi je prije toga oprošteno 1.000.000 puta više, znači 1.000.000.000 eura. To su ova dva odnosa, 10.000 talenata, one mjere i ovih 100 denara. 100 denara je dnevnica, ajmo reći najbolje dnevnice, dakle 100 eura, ovdje je radilo se o 100 eura, a tamo se radilo o 100.000.000 eura. Dakle, Bog je neizmjerno milosrdan prema svakom čovjeku. Ne možemo učiniti zlo koje Bog ne može oprostiti. To bezbožni mozak ne može shvatiti. Papa kaže, nama se čak učini da je Bog nepravedan. Nije Bog nepravedan. Svi smo mi razbojnici. Samo ohola, umišljena glava, to ne vidi. I ne može shvatiti da Bog sve grijehe oprašta, ne oprašta samo one za koje ne tražimo oproštenje. Dakle, šta Bog traži od nas? Uvjet je da priznamo grijehe, kaže, slugo opak, i sav sam ti onaj dugo prostio, jer si me zamolio.
priznam Isuse, grešan sam pred tobom, molim te, oprosti mi, pa ima li išta jednostavnije za oproštenje grijeha? Dakle, ne možeš učiniti zla, niti si mogao počiniti nitko da Bog ne može oprostiti. Znači se tvoji, sve što ti možeš učiniti, grijesi svih ljudi, uspoređivati s Božjom veličinom, Božjom milosrđem. Bog je sama ljubav, apsolutno milosrđe. A sav svijet je i sav svemir pred Bogom nije ni kap vode. Prema tome da smo mi samo crnilo, sami grijeh. Zar to može zasjeniti Božju veličinu i Božju ljubav? Dakle, uvjet je da priznam grijeh i da tražim od Boga oproštenje. Ako hoćeš Bogu dati velikodušnu mjeru, onda budi velikodušan. Ako hoćeš biti da te Bog sudi, onda budi uskogrudan, budi sitničav. Da bismo bili milosrdni, dakle, što nas priječi? Priječi nas ovo što ne poznajemo Boga. Da je naš Bog, Otac, sama ljubav i milosrđe. Priječi nas druga stvar, ne poznajemo sebe. Kako će umišljeno glava koja smatra da nema nekih grijeha, slijepa glava, kako će razumjeti nekoga koji je pogriješio i se griješi? Pa on ne osjeća ništa da je dužan Bogu. Zanima, on je Bog sam sebi. Koliko ima bogova, bogića, lažnih, svuda oko nas. On je gospodar života i smrti. Ne poznaje sebe. Ne poznaje kako je pun grijeh. Kao ja, kao ti, kao svi. Kako će on vidjeti ispravno drugog čovjeka? Kad ga s nebeskih visina gleda. Crv, gnjida, uš. Gleda čovjeka kao da je Bog. Kako će cinik, bezbožnik, koji je sve zakone ukinuo, koji u ime slobode, koji je slobode? On je najveći rob, kao i svaki čovjek. Svaki čovjek je rob truleži i smrti. Svaki je od nas rob. Toga se mi hoćemo osloboditi. Koji nas je stisnula bliže nam od okovratnika. A mi smo slobodni. A okovani smrću, bolešću, nesrećom, grijehom, svime. Kako će to licemjerstvo, nema većeg licemjerstva od proglasiti se Bogom, a onda zamjeriti drugima kakvi su ljudi. Mi nikad ne kažemo da smo mi bezgrešni. Dakle, treba poznavati Boga, treba spustiti se u svoje srce. Drugo, i treće što nama nedostaje, dakle, osim toga što se Boga ne poznaje, bezbožstvo gura čovjeka u nemilosrđe, nepoznavanje sebe gura čovjeka u nemilosrđe i ne prima se iz Božje ruke. Znate, jako je teško, nemoguće svojom snagom oprostiti, ideš, šetaš i onda neko kroz naseljeno mjesto 150 vozi, sleti i osakati te ili ubije nekoga tvoga. To se znate, to je nemoguće bez Boga. To je nemoguće ako se ne primi iz Božje ruke. Bože, primam iz Tvoje ruke, Ti ćeš sve izvesti na dobro. Sam govorio danas primjer, sjećam se što se dogodilo prije nekoliko godina, jedna djevojka, dakle iz mog rodnog mjesta, koja je ubijena tako na ulici jer je sletio auto. I sjećam se jako, poslije puno godina sreo sam njezine roditelje, tih gorkih suza majke. Dakle, to je nemoguće svojom snagom oprostiti. Nešto što dolazi iz obijesti, što dolazi iz goleme neodgovornosti. I još dalje korak, tolika pogubljenja svakodnevna kršćana, odrubljivanje glava, ubijanje, samo što smo vjerni Isusu. To je neoprostivo svojom snagom. Ali se može ako se Isusovoj ljubavi otvorimo i može se ako znamo da će naš Bog nama sve nadomjestiti. Beskrajno puno. Šokirat ćemo se mi kad umremo pa kad vidimo gdje su ti ljudi. Sveci kažu da bi samo za jedan stupanj slave i ljubavi vječne trpjeli sve muke svijeta skupa. Isus je visio na križu. Majka Marija je pod križem bila. Gdje je sada Bog i njegova majka? Dakle, moj Bog, tvoj Bog izvodi sve na dobro onima koji ga ljube i ne mogu ljudi pokvariti ni mi svi skupa uništiti da to Bog ne može popraviti. To je smiješno. Oni ti oduzimaju život u ovoj suznoj dolini, pune suza nepravdi i patnje, za koju mi svejedno volimo, a Bog ti daje božanski život u nebu. Kakav je tek taj život? I predragi, navešću primjer, slušao sam neki dan svjedočanstvo našeg haškog uznika Darija Kordića. On svjedočio u crkvi u Remetama, u Zagrebu, svjedočio je svoj život.
I govori o tome kako je nepravdom ljudskom dospio i godinama je, znamo, bio u zatvoru. Prošao patnju, agoniju, sve, i on je njegova obitelj. Ali je predivno i prelijepo kako sve prima iz Božje ruke. On svjedoči, kad se pokazala nada da će mu se koja godina smanjiti kazne, molio je Boga da se to ne dogodi. Da se vrši volja Božja, jer je smatrao da je veliki dar taj zatvor za njega i njegovu obitelj kao križ, kao žrtva, kao pročišćenje njega i njegove obitelji. Kaže on, citiram, slijedile su mnoge okolnosti koje je opet Bog prepuštao neprijateljima i onima koji nisu bili dobronamjerni da odrade dio prljavih poslova i to se trebalo dogoditi da bi se pročišćavali ja i moja supruga. A evo ja sam poslije svega toliko zahvalan i onim ljudima koji su neznajući, želeći nam činiti loše, učinili najveće dobro. Bog onima koji ga ljube sve okreće na dobro. Vidite, duboka svijest da sve dolazi iz Božje ruke. Kaže on dalje, ja sam im zahvalan, ja ih blagoslivljam danas. Jer da oni nisu tako činili, ne bi se ostvarivao Božji plan. Ali ostvarivao se Božji plan jer je tako Bog želio i Bog je tako htio. Ali sve se to trebalo dogoditi, to je sada nešto što je prošlost. I evo, da nema svjedočanstva, čovjek se toga ne bi prisjetio. Predragi moji. Evo, to je ako u čovjeka prodre Bog. Dakle, što je Bogu kod čovjeka odurno? Bogu je odurna umišljenost. Umišljenost u svoju dobrotu. Dakle, srce pravo nije umišljeno, dolazi pred Boga u milosrđe i milosrdno je prema svim drugim ljudima i prima sve iz Božje ruke. Kaže ovako Isus Svetoj Brigiti, nema čovjeka koji nije griješio makar na lak način. Ali milosrdni Bog dao je čovjeku sredstvo, naime osjećaj bola nad svakim grijehom kao i nad onim za koji je upravo dana zadovoljština. Bog ništa toliko ne mrzi kao kada se zna za počinjeni grijeh, ali se o tome ne brine i zbog nekoliko zasluga preuzetno se zaključuje kao da bi Bog morao trpjeti stoga naše grijehe. Znate, jako je, evo, tužno i žalosno kad mi mislimo, evo, mi smo nešto dobri, mi smo nešto molimo, mi nešto dobro činimo, pa da onda sebi damo dopustiti da živimo u stanju grijeha, što je nerijetko prisutno. Bogu je to, kao što čujete, odurno. Preuzetno pouzdanje u svoju dobrotu. Da mi to omogućuje da ja onda lagano živim u ovom životu, mogu i u grijehu i sve, kao ja sam dobar i Bog je dobar sa mnom. Ili da odem s tom lažnom dobrotom na sud Božji. To je Bogu odurno. Zašto? Jer je to laž. Jer je to jedna velika, velika, gnusna laž. Drugo, iz te lažne dobrote, što je Bogu odurno umišljenost, slijedi osuda drugih ljudi. To je Bogu ogavno. I iz te lažne dobrote, umišljenosti, znate, na ovu umišljenost će trebati sve više upozoravati, jer mi živimo u vremenu nevjerojatno umišljenih ljudi, koja sve iz dana u dan eskalira. I iz te umišljenosti, umišljene dobrote, slijedi nemilosrdnost prema bližnjima. Evo vidite, vidjeli ste malo prije na onom evanđelskom primjeru koji Isus daje. Bogu ne promiče naše nemilosrđe. Bog zna kako se mi odnosimo jedni prema drugim. Vidite da kako kralj je bio vrlo brzo obaviješten. Anđeli sve gledaju, nose pred lica Božije. Svaka iskrica našeg ponašanja je pred Bogom. I zato, predragi, neka nam Gospodin udijeli to milosrdno srce da bismo mogli i mi konzumirati Božije milosrđe. Kaže Isus Svetoj Faustini, od tebe tražim djela milosrđa koja trebaju izlaziti iz tvoje ljubavi prema meni. Dajem ti tri mogućnosti za iskazivanje milosrđa bližnjem. Prvo, djelo, drugo, riječ, treće, molitva. U ta tri stupnja sadržana je punina milosrđa. Uvijek možemo činiti djela milosrđa za bližnje. Ako ne možemo pomoći, možemo reći lijepu riječ. Ali uvijek naša snaga i naše oružje je naša molitva, naša pokora, naša žrtva za bližnje. Kaže, a ja zahtijevam štovanje moga milosrđa, svečanom svetkovinom, te svetkovine i štovanjem slike koja je bila naslikana. Po slici podijelit ću dušama mnoge milosti. Dok ste tu pred slikom, Bog stalno djeluje i daje nam svoje milosrđe. Izlijeva milosrđe po nama. Na današnji dan posebno i ovaj sad posebno i pred ovom slikom. Ko vjeruje, njemu je to sve jasno. Onome koji strastveno pije ovaj svijet ohološću, pohodnošću, požudnošću, tome ta slika ništa ne znači, što nije ni čudo.
ništa mu ne znači, niti može u takvom stanju značiti. Ali, ako se pokajemo, otvorimo Bogu, ponizimo, onda ćemo osjetiti snagu te slike i milosti Božije. I zaključimo, predragi moji, na kraju ćemo se uzdati samo u Božije milosrđe. Samo tu nosite na sud Božji, kaže mala Terezija. Poslije zemaljskog progonstva, nadam se da ću živati u tebi, Bože, u vječnoj domovini. Ali ja ne želim skupljati zasluge za nebo. Hoću raditi samo za tvoju ljubav, s jednim ciljem da tebe razveselim, da tješim tvoje presveto srce i da spašavam duše koje će te vječno ljubiti. Naša plaća treba u životu biti samo ljubav. Mi radimo samo za ljubav. Ne za ljudsko priznanje, niti ni za koju drugu uslugu. Ako radiš za ljubav, onda ti nikad neće teško pasti kad ti se ne uzvrati. Ali ako radiš da ti se uzvrati, e tada će ti pasti teško ako ti se ne uzvrati. Ali ako za ljubav radiš, ljubav je tvoja plaća. To ti je samo iskrica da uzvratiš svome Bogu. Uvečer svoga života, kaže mala Terezija, pojavit ću se pred tobom praznih ruku, jer te ne molim, Gospodine, da brojiš moja djela. Sva naša pravedna djela imaju mrlje pred tvojim očima. Zato hoću da se odjenem tvojom pravednošću i da od tvoje ljubavi primim vječno posjedovanje tebe samoga. Ne želim drugoga prijestolja ni druge krune osim tebe, moj ljubljeni Bože. U tvojim očima vrijeme nije ništa, jedan jedini dan je kao 1000 godina. Ti me, dakle, možeš u jednom času pripraviti da se pojavim pred tobom. Što će nam ikakve zasluge? Sve su naše zasluge mrljave. Kad me Bog u jednom trenutku, jednom kaplju svoje krvi očisti da blistaš od bjeline i svjetlosti za nebo. Samo jedna kap Božje ljubavi. Ona je naša snaga i ona je naš adut na sudu Božijem. I tako nas Bog i poziva, tako i vi. Kad izvršite sve što vam je naređeno, recite, sluge smo beskorisne, učini smo što smo bili dužni učiniti. Amen.